Kad nešto stvarno želiš, cijeli svemir se udruži da ti pomogne. Mogućnost ostvarenja sna čini život zanimljivim. Jednostavne stvari su također najizvanrednije, a samo mudri ih mogu vidjeti. Kada volimo, uvijek težimo biti bolji nego što smo. Sjeti se, gdje god je tvoje srce, tamo ćeš naći svoje blago. Svijet se mijenja tvojim primjerom, a ne tvojom mišlju. Život je knjiga, a oni koji ne putuju čitaju samo jednu stranicu. Kada si zaljubljen, postaješ bolja verzija sebe. Svi snovi mogu postati stvarnost ako imamo hrabrosti slijediti ih. U svakom trenutku postoji prilika za promjenu. Nema ničeg ljepšeg od onoga kada slijediš svoje srce. Tvoja sudbina je zapisana u tvojim snovima. Budi hrabar, jer hrabrost je početak svake promjene. Život čeka na tebe, ali samo ako si spreman ispuniti ga. Slušaj svoje srce, ono zna sve tajne. Svaki kraj je novi početak. Tvoje putovanje je jedinstveno, slijedi ga svojim srcem. Najveća avantura koju možeš poduzeti je živjeti život svojih snova. Kad vjeruješ u sebe, sve postaje moguće. Sreća se množi kada se dijeli.